može, par rečenica. Tu sam, dobro. Dobar dan. Pozdravljam vas sve u ime Udruge Franak. Moje ime je Elvis Sudar. Ja sam opljačkan, a nisam obeštećen. Moja obitelj, kao i ostalih 55 tisuća, žive u pravnoj nesigurnosti već 6 godina od konverzije. Svi smo mi došli u banku dignuti kredit s namjerom da ga vratimo. I sa vjerom u poštenost banke, kao kreditora koji ima licencu za trgovinu i kreditiranje u pravno uređenoj, samostalnoj, suverenoj državi. A što nas je tamo dočekalo? Dočekao nas je truli i toksični proizvod umotan u fini celofan. Kolektivna presuda u slučaju Franak pravomoćna je 4 godine. Konverziju CHF kredita u euro kredite izvršili smo prije 6 godina. Nakon svega toga, 6 godina nakon konverzije i 4 godine nakon ništetnosti valutne klauzule, mi još uvijek nemamo riješena krucijalna pravna pitanja. Nemamo riješeno pitanje prava na obeštećenje nakon konverzije i nemamo riješeno pitanje ništetnosti temeljnih CHF ugovora. Zašto Vrhovnom sudu Republike Hrvatske treba toliko vremena da odluči o tim krucijalnim pitanjima? Zakon o obveznim odnosima je potpuno jasan. Ukoliko su ništetni bitni sastojci ugovora, ništetni su ugovori. Bitni sastojci ugovora su valutna klauzula CHF i promjenjiva kamatna stopa, kao glavni predmet i kao cijena ugovora. Budući da su bitni sastojci ništetni, ugovori su ništetni. Zašto Vrhovni sud toliko dugo filozofira? Zašto čeka da odemo u zastaru potraživanja? Zašto je Vlada Republike Hrvatske sudu EU dala lažni iskaz? Podlo, bezočno, lažući o tome da smo se konverzijom odrekli svojih obeštećenja i svojih prava. Dakle, Vlada Republike Hrvatske na čelu s Andrejem Plenkovićem izdala je 55 tisuća hrvatskih obitelji lažući, lažno svjedočeći na sudu Europske unije. Europska komisija za to vrijeme je dala pozitivno mišljenje i dala je mišljenje da mi imamo apsolutno sva prava kao i potrošači iz Poljske i Mađarske. Kako je moguće da Europska komisija, koja je neka tamo strana organizacija Europske unije, dala pozitivno mišljenje, a naša vlada, jedina vlada u Europskoj uniji koja je nastupila protiv svojih građana, protiv potrošača koji su konvertirali kredite? Sramota! ...otplatnog plana. Glavnica nakon konverzije veća je od glavnice iz početnog otplatnog plana. To je prvi dokaz da konverzijom nismo obeštećeni. Drugi dokaz da konverzijom nismo obeštećeni, činjenica je da nam nisu vraćene preplaćene kamate. Budući da je ništetna promjenjiva kamatna stopa, sve ono što je plaćeno iznad početne kamatne stope mora se vratiti potrošačima. To nije vraćeno konverzijom, to je drugi dokaz da nismo obeštećeni. Treći dokaz da nismo obeštećeni je činjenica da nam nije vraćena razlika tečaja. Budući da je ništetna valuta, vrijedi samo početni iznos glavnice u kunama. Sve što je plaćeno iznad tog početnog iznosa glavnice tijekom otplatnog plana ne vrijedi i mora se vratiti. Dakle, nismo dobili preplaćeni tečaj. To je treći dokaz da nismo obeštećeni. Četvrti dokaz da nismo obeštećeni. Na sve ove preplaćene iznose mi imamo pravo na zatezne kamate zbog toga jer su banke nepošteni stjecatelji. To je već utvrđeno u nizu pravomoćnih presuda i u konvertiranim i u nekonvertiranim kreditima, a i na Vrhovnom sudu. Vrhovni sud...
Vrhovni sud je dakle utvrdio da imamo pravo i na preplaćene kamate, i na preplaćeni tečaj, i na zatezne kamate. To je riješena stvar. I to svi ljudi iz nekonvertiranih kredita dobivaju i već je nekoliko desetaka revizija kojima je potvrđeno da oni to pravo imaju. Samo to pravo nije potvrđeno za nas koji smo konvertirali kredite. I konačno, peti dokaz da konverzijom nismo obeštećeni jest činjenica da su anuiteti nakon konverzije 20% veći od anuiteta na početku otplate. Dakle, i anuiteti moraju biti najmanje jednaki onim anuitetima kakve su bili na početku otplate u kunama. Budući da ni to nije bilo ostvareno, nego su oni 20% veći, to znači da je to peti dokaz da mi nismo obeštećeni. Dakle,